Damir je kupio 007 kola, znači kola sa James Bonda. Ja kad sam mi kupovao ljudi, rekao ovo je James Bond vozi. A ko je pripravio ova vrata? Ti si napravio helikopter auto, jel? Ko je napravio ova vrata, se ovako otvaraju? Pa tu, samo za u filmu James Bond, kad je bez filma. Pa čekaj, ti sjediš ovdje i pucaš od ovdje, pokaži kako, demonstriraj. Ovako, sjediš. Pobacaj to, pobacaj. Vidite za krš. Pobacaj smeće. Ovako, sjediš. I pokaži kako pucaš. Kao da pokažem. Znači, auto je ovako zatvoreno. Ja. Pucaj, pucaj, pucaj na mene, pucaj, pucaj. A, jes, dobro. Znači, ne možeš ni raditi ni prozor, ni vrata, što. Znači, auto je pogodan za sačekuša na autoputevima, pucanja iz vožnje, s automatima. I ovdje malo Damir preparirao karoseriju, pokažeš čime se radio karoseriju. Lakom zanog te je popravljao karoseriju i ovdje negdje je bilo udareno. I sad, uopšte se ne primijeti da je, kako on to lijepo, lakom zanog te radio, uopšte se ne primijeti da je to udareno bilo. Ja ne znam gdje si ti radio, znaš ti gdje si radio? Ne znaš, jel? Bile su tri rupe, sumljivo sam da je neko... Negdje ovdje kraj ovog stop svjetla bilo, kako se sjećam. Ja mislim da je ovdje. Ne primijeti se uopšte, ja ne vidim, evo. Možda je kamera loša i ovdje negdje ovako, ne vidi se ništa, ne znam. Ne znam gdje si radio šta. Evo, 007.